odrađen popis stanovništva u gradu Vukovaru. Osjećamo potrebu da kao politička stranka vam se obratimo i zamolimo, dakle, ovim putem sve sudionike, aktere i naravno državne institucije koje se bave popisom stanovništva, da ovaj puta u ovoj godini odrade popis kako ovaj grad Vukovar to i zaslužuje. Dakle, transparentno, jednostavno, kao što i popis stanovništva sam govori, to je jedna suhoparna brojka, bar Vukovar nikako ne zaslužuje, a to najmanje su njegovi stanovnici. Tako da ja ovim putem molim, kao što sam i rekao, sve aktere da grad Vukovar konačno dobije jedan pravi popis stanovništva, realan, čončan, tako da vratio koliko toliko povjerenja u naše državne institucije. Poučen iskustvom iz zadnjeg popisa stanovništva koji nam je donio to što nam je donio. Prošli put smo zapravo, cijeli Vukovar je reagirao kasnije nakon popisa stanovništva. Ove godine, evo, imali ste priliku vidjeti jučer, evo jučer su oni kontaktirali isto tako i nas, jedna građanska inicijativa ovdje u Vukovaru pod nazivom Koliko nas ima. Mediji to, mislim, nisu dovoljno dobro i dovoljno jasno prenijeli, ali radi se uistinu o skupini građana, što me posebno oduševilo, među kojima se nalaze i predstavnici Ukrajinaca, Mađara, Rusina, Srba, Hrvata, Njemaca, dakle svi oni ljudi koji žive ovdje u Vukovaru, koji imaju za cilj zapravo potaknuti sve one popisivače i sve one ljude koji će biti ovdje popisani, da se to uistinu napravi na jedan transparentan način. Vjerujem da je svima nama koji živimo ovdje u Vukovaru zapravo točna brojka jedini cilj. Imamo priliku vidjeti da je krenula kampanja, dakle da određene političke stranke koriste taj popis stanovništva, odnosno prave cijelu kampanju od toga. Napominjali su zadnjih godinu dana da je ovo najveći projekt za njih. Dakle, postoje određeni interesi jedne interesne skupine. Nažalost, sivač koji je popisao kuću na kojoj ne živi nitko, da ima 20 ljudi, ako takva osoba nije kažena, onda istovremeno ne možete očekivati da se sa nekakvim oduševljenjem prihvate prava koja proizlaze iz nečega što je očito netočno. To pretpostavljam da mislite i na Hrvate koji žive u Zagrebu, a isto tako se vode da su na području grada Vukovara. Ima i takvi, to je činjenica. Upravo zato sam na početku samo rekla, nećemo ovo politizirati, otišli smo sad u temu ćiriličnih natpisa, svega onoga što se događalo, uopće nije tema, ne želimo da se to ponavlja, upravo zato evo sad reagiramo prije toga, upozoravamo, molimo sve one koji će to raditi da to odrade korektno, da podsjetiti ih, evo, da postoji propisane kazne i za popisivače, ali i za one koji se popisuju. Ja se nadam da će svi biti toga svjesni i da ćemo dobiti točnu brojku. Dakle, nema tu ni ćiriličnih ploča, ni određenih nacionalnosti. Jednostavno, svi imamo ista pravo u ovoj državi, svi imamo pravo znati koliko nas ima, svi imamo biti pravo popisani, prema tome ne vidim razloga uopće, evo, oko toga toliko politizirati. To više ne rade, jer očito je, to ne može proći tako izme njega, da što je sad, a ja vjerujem da je to ovdje interesa nešto i da neće da se da to radi. Pitanje popisa stanovništva nije u jednoj važnijoj značajki izmijenila. Zašto to govorim? To govorim u kontekstu prošlog popisa stanovništva koji je proveden 2011. godine, koji je apsolutno netočan, za kojeg svi mi znamo da je netočan i na kraju krajeva, što i ljudi iz Državnog zavoda za statistiku će vam potvrditi da kad je u pitanju Vukovar, da su tu grubi promašaj i grube netočnosti u pitanju. Jedino ono što mi je nevjerojatno da se jedan grad za kojeg se zaklinjamo, kojeg nazivamo mjestom posebnog domovinskog pijeteta, da se dozvolilo priuštiti mu nakon svega što je prošao jednu takvu traumu gotovo cijelo desetljeće, gdje su, ponovit ću, između ostalog, maloljetni dragovoljac domovinskog rata Darko Pajčić je završio na memorijalnom groblju, 35 ljudi sa optužnicama, stres cijelom gradu bez obzira na nacionalnost, samo zato što se određena interesna skupina, a to kad kažem, mislim tu vrlo nedvosmisleno na SDSS, tad u suradnji na nacionalnoj razini vlasti sa SDP-om, danas sa HDZ-om, igra sa sudbinama zbog svog interesa, sa sudbinama građana, što najgore i sa sudbinama države. Čitam, evo, neki dan u vukovarskim novinama ponovno podatak, iz Vukovara je otišlo 5000 ljudi. Koji 5000 ljudi kad nas nikad nije bilo 28000, i to ponavljamo, uporno iznosimo podatke. Međutim, to vladu, aktualnu vladu, evo, u drugom mandatu i gospodina Plenkovića i prije toga Zorana Milanovića naprosto nije zanimalo. To što podaci Ministarstva unutarnjih poslova, podaci tadašnjeg Ureda državne uprave
govore da je 2016. ili 2017. Vukovar prvi razred sukladno njihovim bazama podataka, a opet sve su te baze na neki način povezane, da je dijelovi na razini onih najgorih uličnih i mafijaških sporazuma gdje se zbog svog interesa zapravo igra sa sudbinama ljudi, nažalost i u mjestu posebnog domovinskog prioriteta Vukovara. U Vukovaru 24 djece u odnosu na godinu ranije.